Spomenik kralju Tvrtku I osvanuo je u Sarajevu. Postavljen na isti dan kada je prije 834 godine napisana Povelja Kulinabana, najstariji dosad pronađeni i očuvani bosanski državni dokument. Spomenik je postavljen sinoć. Od predsjedništva Bosne i Hercegovine preko Marijin dvora do Pofalića i nazad do predsjedništva u najkraćem bi se opisao put spomenika jednom od najznačajnijih srednjovjekovnih vladara Bosne, kralju Tvrtku I Kotromaniću. Brojne Sarajlije nisu krile oduševljenje, a vrijeme čekanja gradskog prijevoza kratilo se fotografisanjem spomenika i pored spomenika. Pa ne mogu uopšte da shvatim da je bilo dileme gdje to treba postaviti. I ovo je trebalo odmah iza rata ovaj spomenik da se postavi do našeg kralja. Bitno je da obilježava jednu eru i prošlost našu dugogodišnju istorijsku postojanje Bosne i Kraljevstva. Mislim da je davno zaslužio mjesto, lokacija, mislim da nije mogla biti bolja, dosta nekih kontraverzi i svega što se dešavalo u posljednje vrijeme sa ovim spomenikom, mislim da je pravo idealno vrijeme. Sve mi je jako lijepo. Konačno je našlo svoje mjesto, mislim da je na lijepom mjestu, reprezentativnom i trebalo je i prije ovo da bude. Akademskog kipara Stijepu Gavrića, autora spomenika, zatekli smo preko puta zgrade predsjedništva. Podijelio je utiske sa nama. Skupljam utiske, najviše osjećam umor, ali osjećam i zadovoljstvo. Jer posle toliko čekanja, posle skoro izgubljene nade da će biti, eto, konačno nađe se rješenje i postavio ga na pravo mjesto. Doduše sa privremenom dozvolom, ali je tu i vidim kako ga prihvataju građani. Čini mi se da bi mogao i ostati ovdje. Priznaje nam da je priželjkivao drugu lokaciju. Priželjkivao sam ovdje, u stvari 10 metara dalje, u ovom cvjetnjaku tu. Ali i ovo je izvanredno. Čak sad kad gledam, možda je ovo i bolje. Ne znam više. Odlična je lokacija. U proteklom periodu bilo je problema oko pronalaska prave lokacije za postavljanje spomenika, konkretno za dobijanje dozvole. I onda kada se niko nije nadao, spomenik je osvanuo u samom centru BH prijestolnice. Gradonačelnica Sarajeva Benjamina Karić izrazila je zadovoljstvo povodom postavljanja spomenika. Obećao sam da će naše Sarajevo dobiti spomenik bosanskom kralju Tvrtku I Kotromaniću, a danas na dan potpisivanja povelje Kulinabana svoje obećanje sam ispunila. Bosanski kralj Tvrtko preko puta zgrade predsjedništva Bosne i Hercegovine, ondje gdje i pripada. Nakon što je jutros na inicijativu gradonačelnice Karić postavljen spomenik kralju Tvrtku preko puta predsjedništva, uslijedio je odgovor njenog kolege iz Banje Luke. Gradonačelnik Draško Stane Vuković rekao je da će i ovaj BH grad dobiti spomenik kralju Tvrtku i da će on, kako je naveo, ispraviti nepravdu koju je Sarajevo učinilo. Stani Vuković smatra da je kralj Tvrtko prisvojen, te da je riječ o srednjovjekovnom srpskom vladaru i optužuje gradonačelnicu Karić i njene saradnike da prave grubo prekrajanje istorije. Grad Banja Luka će ove godine pokrenuti proces izgradnje spomenika Banu Kulinu i kralju Tvrtku u cilju odbrane istine i zahvalnosti koju srpski narod gaji prema svojim srednjovjekovnim vladarima, poručio je Stani Vuković.